Šta mislite zašto se dešavaju nepogode? Mislite li da ih odgovornijim ponašanjem možemo spriječiti? Kako? Pridružite se ekološkoj sekciji u školi, učestvujte u izradi planova i vježbi odgovora i zaštite od nepogoda u školi i lokalnoj zajednici. Pogledajte mape opasnosti, naučite kako biti dobar prema prirodi i kako djelovati preventivno da sačuvate svoj dom i život. Redovno sa roditeljima i aktivistima čistite korita rijeka. Sadite drveće i biljke sa dugim korijenjem. Slušajte vijesti u medijima o potencijalnim vremenskim nepogodama. Čitajte mape opasnosti i znakove uzbunjivanja za nadolazeće opasnosti. Raspitajte se u vašoj lokalnoj zajednici o dodatnim mjerama prevencije. Razgovarajte sa svojim roditeljima, nastavnicima i prijateljima kako možete pomoći i drugima u slučaju vremenske nepogode. Kada se nepogoda dogodi, naučite kako da reagujete. Informišite se na web stranicama, kontaktirajte lokalnu zajednicu i civilnu zaštitu. Zatražite od svojih nastavnika i nastavnica da se upoznate s planom evakuacije, razgovarajte o tome i na početku svake školske godine uradite vježbu šta učiniti u slučaju požara, poplava, zemljotresa i klizišta. Budimo aktivni i za svaki slučaj budimo spremni.